Nakon što su sinoć u samom centru Novog Travnika u stravičnoj prometnoj nesreći život izgubile majka i njena 9-godišnja kćerka, a još 3 maloljetne djece teško ozlijeđeno kada je na njih u alkoholiziranom stanju velikom brzinom od 120 km/h naletio Nermin Rusnepašić, Novotravničani su danas samoinicijativno odlučili izaći na mirne prosvjede kako bi ukazali na situaciju u kojoj se nalaze svi koji žive u Novom Travniku, a i u ostalim gradovima u kojima se suočavaju sa sličnim situacijama. Pitaju se, dokle ćemo se osjećati nesigurnima u vlastitom gradu i s pravom se bojati izaći na cestu, u park? Dokle će vlast biti slijepa na ovakve monstrume, kamikaze, kojima se dozvoljava vožnja i divljanje ulicama grada, a posebno kada se radi o osobama koji su od prije poznati organima javnog reda i mira? Gdje nismo sigurni za sebe i našu djecu? Hoće li današnji mirni prosvjedi Novotravničana biti samo jedni u nizu, o kojima će se pisati na Facebooku i prepričavati 1, 2 ili 3 dana u kafićima, i što će se desiti, pitanje je bez konkretnog odgovora. Evo što su nam rekli neki od sugrađana koji su danas izašli na mirne prosvjede. Šta očekujete od ovih prosvjeda? Ne očekujem baš nešto posebno, ali mislim da ako mi građani nastavimo ovako da se borbamo i okupljamo, da će doći do nečega. Mora se nešto promijeniti, a ne familijarnom zapošljavanju, policiji, pa hajde ti si mi rođak, pa ćete pustiti. Što nam se dešava, sve slijepo posmatramo, ko da se nas ne dotiče. Međutim, jučer je to bilo, često bila djeca od nekih tamo drugih ljudi, sutra će to biti moje, prekosutra će drugo i tako dalje. Znači mora se dignuti glas i mora se početi obuzdavati ovo zlo koje nam se jednostavno dešava. Znam, sve jasno mi je, ali vjerujem da me nije do priče. Došla sam zbog toga što imam sina, snaju, muža, svi vozimo, imam 2 unučadi, jedan je dečko 17. godina. Ako će se djeca učiti od takvi, i ako će takvi voz povući i ubijati, danas su te cure, sutra će neko drugi. Bojite li se u svom gradu izaći? Da, pogotovo kružni tok. A kroz Kalinsku sam već čula onaj dio pred pijace naše. Šta očekujete od današnjeg prosvjeda? Očekujem da će gospodin naš Lenda, načelnik, da će se sjetiti, da malo ažurira policiju i da malo će u gradu vedere. Za danas i sutra su otkazani programi javnog, kulturnog i zabavnog karaktera i neće se emitirati glazba u ugostiteljskim objektima. Svi su se Novotravničani ujedinili u ovim teškim trenucima, bez obzira na ime i prezime, na vjeru i naciju, jer samo zajedništvo jednih prema drugima dokazuje da se ipak svi trebamo držati zajedno, pogotovo u tragičnim situacijama. Danas i na dan pokopa tragično preminulih proglašeni su dani žalosti prema odluci općine